ne interesuje nas to telje, ni direktorska ili ministarska, jer su neki kalkulirali oko toga. Oni koji su mislili izigrati volju HDZ-a i Boljoše kazan hrvatskog naroda na tom proteklih općih izbora, ja, danas je jasno. I kroz Živka Budimira i kroz ministra u federalnoj vladi Hrvata. Nakon jučerašnjeg sastanka između SDA i SBB, Adil Osmanović tvrdi da nije isključena mogućnost da će SDA ući u koaliciju sa SBB-om. Pa sve je moguće. SDA je stranka koja svoje odluke donosi na organima stranke. Za sada mi nemamo takvu odluku. Znači, oko toga se mora odrediti predsjedništvo stranke Demokratske akcije. Jasno je da SDA i njihovi sateliti planiraju da dalje blokiraju proces rekonstrukcije federalne vlade. OHR će u narednim danima donijeti odluku o eventualnom reagovanju na poteze koji su počinjeni na dan puča u vladi Federacije BiH, kako to naziva premijer Nikšić.